Kako komentiram? Komentiram to na način da je to jako nepristojno. To je vrlo, vrlo neodgovorno i nepristojno da se u sustavu zdravstva zna kakva je situacija sa osobljem, naročito nas medicinskih sestara, i da ovako se pravimo gluhi. Stvarno, vrlo, vrlo nekorektno i nepristojno, nemam druge riječi. A koliko će nas se okupiti? Pa ovako, mi smo najavili između 500 do 1000 ljudi, vidjet ćemo, obzirom da je sutra i taj međunarodni dan naš medicinskih sestara. Diljem Hrvatske su već organizirane određene aktivnosti, određene, rekla bi tako, obilježavanje svečano tog dana sestrinstva, kako je to tradicionalno u svijetu sestrinstva. Tako da ćemo vidjeti sutra, pa napravit ćemo jednu, recimo tako, probu prosvjeda, a onda ćemo se dogovarati kad ne bude Međunarodni dan sestrinstva, odnosno ono što sam rekla, najave štrajka, prosvjeda i svih ostalih aktivnosti. I recite samo, u kojem vremenskom roku je izgledno da će imati štrajka? Hoće li to biti u budućem mjesec dana? Pa tamo negdje poslije 20. poslije 25. jer moramo odraditi još neke aktivnosti koje smo ukalkulirali. I nakon toga moramo krenuti u najavu štrajka, u mirenju, tako da je to jedan određeni proces koji traje.